Kako će čovjek koji zakasni u džemat klanjati propuštene rekate? Allah vas nagradio. Onaj ko zakasni na određeni broj rekata, u obzir će uzeti broj rekata na koje je stigao od prvog rekata koji je klanjao sa imamom. A nakon što imam preda selam, klanjat će propuštene rekate. Dakle, slijedit će imama u svemu dok on ne preda selam. Zatim će samostalno završiti namaz. Na primjer, ako stigne na četvrti rekat, slijedit će imama na zadnjem sjedenju, pa će, nakon što imam preda selam, ustati na drugi rekat. Imamov četvrti rekat tretira kao njegov prvi rekat. Zatim će, poslije drugog rekata, sjesti na tešehud, a nakon toga će normalno završiti svoj namaz kao da nije ni klanjao iza imama. Isti je slučaj sa svim namazima, bez obzira na rekat na koji čovjek stigne. Broj sjedenja se u ovom slučaju razlikuje od namaza do namaza, ali i od toga na koji je rekat čovjek stigao. Prilika je napomenuti da se po većini učenjaka na rekat stiže time što se bar jednom izgovori predviđeni zikr na ruku, Subhane Rabijel Azim, prije nego što se imam počne dizati s rukua. Allah.